misli. Gorki otrov što umjesto vena razumom poteknu onoga sjetom, slete se u noge, pa mahnut od svile, vape da lutamo nepoznatom svijetu. Košmari su krivi što nesanica godi, odgovara čak i najumornoj duši, koji strahuju od boli, strahuju od spoznaje. Život ponajviše prijatelja proživlja u dušu. Ti živiš i znaš to, ta patnja ti je svjedok, jer teško da će život pružiti malo mira. Čustva tek su opim, morfi što nas uspava, orkestar komorni što nekom mogu svira. A vi poete pjesnici, vi lutalice vječite, poput kosaca strungovih što traže mogu hlada, vi što tragom tinte svoje uvijete spasi cvjetove, jer zapisano ostaje, ostalo propada. Vi znate da same kao zatvorene oči, tako propustite mnogo, a mnogi nisu svjesni, pa sanjate budni, ludici što love svijetom, misao što pobježe, da zaživi pjesmu. Učite nas živjeti, a mi učimo tek slušati, i slijepi smo gledamo. Bože, kakva šteta. Možda da spoznamo vam riječi i svijet bio ljepši. Ovako vidjeti nikad nećemo lijeposti u svijetu. I sad živi, i sam biraj patnju ili sreću. Jer mira moraš naći, život mir ne nudi. Ako slučajno usneš i kad otvore na oka, samo s njim, bez straha, ne budi se.